Što se tiče izjave premijera, koja je šokantna, reći ću. Dakle, premijer je izjavio nešto na tragu da mi imamo paramilitarne grupe koje se naoružavaju i ruše vladu. Postoje samo dvije mogućnosti. Prva je da je to istina. Ako je to istina, tada mi nije jasno zašto nije sazvano Vijeće za nacionalnu sigurnost, zašto nisu alarmirani svi u sustavu takozvane domovinske sigurnosti i zašto Sabor ne otvaramo sa točkom, dakle, postojanja paramilitarne skupine u Republici Hrvatskoj. Ali ako to nije točno i ako je premijer pretjerivao, onda je to još jedan razlog za ono što ga tražimo od veljače ove godine, a to je da i on i čitava vlada da ostavku. Jer se sa takvim izjavama ne izlazi u javnost ako prvo nisu točne, a drugo ako iza toga ne slijedi ozbiljna akcija svih državnih institucija koje su zadužene za nacionalnu sigurnost u Republici Hrvatskoj. Ja sam bila ozbiljno zgrožena tom tvrdnjom. I očekujem da nam odgovori i sutra i u narednim danima koji su dokazi za to i šta će poduzeti po tom pitanju.